na svakoj svetoj misi dok služim, prikazujem. Teško mi se odlučiti što bi Bogu prije rekao hvala. Da li je to za moj poziv? Jesu li to braća i sestre koje mi je Bog dao i ovdje u Međugorju? Ne znam odakle krenuti, jer toliko je plodova Međugorja za moj život da evo i sada kao svećenik znam da nije bilo Međugorja, ne bi bilo mene. Ne samo kao fra Siniše Pucića, nego možda i kao Siniše Pucića. Možda bi danas bio jedan od onih mladih koji su svoj život potratili, bacili ga negdje. U Međugorje sam slušao još kao dijete o jednom mjestu gdje se Gospa ukazala. U našoj obitelji se živjela vjera s majčine strane, tako da i moji roditelji, točnije moja majka je bila već u Međugorju nekoliko puta. Bio sam ja u ranom djetinjstvu s njome, ali toga se zapravo i ne mogu nešto previše jasno sjetiti, osobito nekih detalja. No, međutim, iskrena, odnosno ispravna slika Međugorja dogodila se za vrijeme tog mog prvog hodočašća u Međugorje 1997. godine, kada, moram priznati, i nisam bio previše oduševljen tom idejom. To su bile godine mog previranja, godine traženje samoga sebe u ovome svijetu gdje se jednostavno nisam pronašao. Do tada i vjera se svodila prilično na jednu formalnost, a isto tako i nedostatak kruga ljudi, rekao bi prijatelja, ljudi s kojima ja mogu biti ono što jesam, za čime sam težio, a to je dijeliti onako iskrene trenutke zajedništva, prijateljstva. Jednostavno nisam pronalazio takve skupine ljudi, pa sam najčešće onda, volim reći, bio dio nekih čopora, da budeš dio nekog zajedništva i tako nekoliko godina i nakon očeve smrti, nakon neuspjeha sa srednjom školom, odnosno upisa u školu koju sam htio, koju nisam mogao upisati. Prošle su 3 ili 4 godine traženja, kažem, samog sebe po nekim stratištima, kako volim reći, na raznim putevima gdje nije bilo sreće, nije bilo radosti za me. Sve do tog odlaska u Međugorje, kažem, ne baš mojom voljom, ali Bogu hvala i na mojoj majci koja je bila dovoljno uporna, koja je jednostavno, dok nisam pristao, nagovarala me i tako se dogodilo to moje prvo Međugorje koje mi je promijenilo život. To je bilo jedno, rekli bi, klasično hodočašće, petak, subota, nedjelja. Prvog dana se ne mogu dobro sjetiti, znam samo da sam bio prilično neraspoložen zbog svega kako je to hodočašće se odvijalo, znači uz puno molitve koja je tada meni bila za jedno 19-godišnjaka nešto nepoznato i ne toliko prirodno, mada se u našoj obitelji molilo, išlo se na svetu misu, ali nešto što se tiče tog hodočašća za mene bilo novo iskustvo koje nisam odmah mogao prihvatiti s nekom radošću i zahvalnošću, tako da i dolazak ovdje u petak je bio, pa rekao bi onako, iščekivanje te nedjelje kad ćemo se vratiti kući. No, međutim, sve se promijenilo u subotu kada smo posjetili zajednicu Čenakolo i kroz svjedočanstvo momaka koji su tamo zapravo meni posvijestili, koji sam ih pozorno slušao, da zapravo imamo isti problem, a to je nedostatak smisla života, zbog čega se ja ustajem, zbog čega živim, zbog čega idem u školu, zbog čega sve ima nekog smisla. I tu je jednostavno Gospodin polako ulazio u moje srce. Nakon toga tu večer je i Fraslavko Barbarić imao i klanjanje sa momcima iz Čenakola u crkvi ovdje u Međugorju i to je bio zapravo možda jedan trenutak mog predanja Bogu. Prvo klanjanje u mom životu kojeg se sjećam, one emocije koje te dovode do suza, radosnica i to mi je bilo nešto posebno, a vrhunac je bio zadnji dan u nedjelju kada smo se uspinjali na brdo ukazanja. Jednostavno, ja sam s toliko radosti išao gore, molići krunicu koju dotad baš i nisam molio u životu i došavši na mjesto ukazanja, jednostavno sam zavapio Gospi, zavapio Isusu, evo ovdje sam došao zbog dvije želje, zbog dvije potrebe moga srca, najveće, sve drugo je bilo toliko nevažno. Te dvije želje su se svodile da se ponovno Bogu vratim. Osjećao sam da mi Bog toliko nedostaje. Živa vjera, živa crkva koju nisam dotad iskusio kroz neki oblik zajedništva ili nešto tako.
a druga želja je bila da evo upoznam upravo tako neki krug ljudi, mojih vršnjaka s kojima ja mogu biti ono što jesam u jednom iskrenom zajedništvu. To je bio mjesec ožujak 1997. Vrativši se kući, naravno jedan potpuni povratak, jedan novi čovjek koji sad treba nešto konkretno živjeti, te plodove Međugorja kako ne bi se vratio na ono staro, isprazno. Svijet će opet učiniti svoje, vrijeme u tom smislu nije moj saveznik. Tako da sam se počeo lagano vraćati na ono staro, odnosno iz dana u dan to oduševljenje je nestajalo jer je mjesec dana prošlo od Međugorja i majka opet tu očito Bogom poslana odigrala ključnu ulogu. Jedan dan me potakla da idemo prema Trsatu prošetati, ušavši u crkvu. Ja sam shvatio da sam došao kući, jer u crkvi je tada bio nacionalni susret Franjevačke mladeži iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, 1500 mladih, geslo učitelju gdje stanuješ, pjesma tog susreta koja je zapravo govorila o mome životu, mom traganju za Bogom. Dakle, Gospodin po zagovoru, ja vjerujem i siguran sam, naše Gospe se pobrinuo da ja dođem kući. Ja sam znao kad sam ušao u crkvu da sam došao kući. Evo, i to Međugorje zapravo, to prvo moje Međugorje je doprinijelo da zapravo moj život u potpunosti krene jednim drugim putem, putem smisla, što je najvažnije, putem radosti, putem ljubavi, putem i primanja, ono kad sam shvatio da kad i doista na koji način od Gospodina primam tu ljubav, a onda isto tako koliko sam još više pozvan i darivati drugima. Evo, i zahvalan sam Bogu što je imao strpljenja i tada sa mnom čekajući me da mu se vratim u toj moje 19. godini života preko Frame koja je tada i obilježila moj život do dana današnjeg, evo i dovela me i do moje braće Franjevaca. Kad me ljudi pitaju koji je trenutak kada sam osjetio Božji poziv, ja ga se ne mogu sjetiti. Znam samo da je veliki korak u tom smislu moga odaziva na Božji poziv bio susret mladih u Rimu sa svetim ocem papom Ivanom Pavlom II. Kada zapravo dan u oči svete mise s njime imali smo susret s njime u razmatranju, u bdijenju i tada se evanđelje navještalo o Isusu i njegovim učenicima i masa ga je ostavila jer im je to bila tvrda besjeda što je on zapravo navijestio onima koji ga žele slijediti. I ostali su njegovi apostoli i kaže im, zar vi ne kanite otići? Evo, praktički daje vam svoju slobodu, slobodni ste. I onda ono Petrov nastup, Petrova vjeroispovijest, Petrov izraz ljubavi prema Isusu, Gospodine, ali kome da idemo, ti imaš riječi života vječnoga. Te riječi su me toliko prožele, toliko me zapravo ta ljubav prema crkvi, ne samo prema Gospodinu, obuhvatila gledajući to milijunsko mnoštvo, nas 2 milijuna tamo na jednom mjestu. Bože, pa to je crkva, ta ljepota tvoja koja ispunja sada moj život, pitajući se da li ti mene stvarno onda vidiš na jedan ozbiljniji način u toj crkvi. Razmišljao sam i o obiteljskom pozivu, ali jednostavno nisam mogao ne razmišljati o svom svećeničkom redovičkom pozivu. Kod mene je sve išlo nekakvim sporim ritmom, pa onda i taj odaziv. Počeo sam ozbiljnije se baviti novinarstvom. Evo, mogu posvjedočiti da sam odbio stalni posao, sam razmišljao još 2004. otići u samostan, međutim, tek 10 godina kasnije sam otišao. Očito su se još neke stvari kod mene trebale posložiti za moju izgradnju, za sve ono što Gospodin meni još uvijek priprema u mom životu, što još nisam doživio, ali isto tako, evo, da ja mogu spremno prihvatiti i odazvati se na taj poziv u miru. To je najbolji pokazatelj da sam onda spreman krenuti za Gospodinom potpuno. Evo, i to se dogodilo 2014. Nakon tog iskustva i u novinarstvu i iskustva radu sa potrebitima, iskustvo rada sa ljudima koji nisu bliski crkvi, bliski vjeri. To me se jednostavno osnažilo i pripremilo za moje franjevačko poslanje. Evo, i tu je ta 2014. bila godina mog odaziva kada sam jednostavno odlučio krenuti, jer rekao svojoj majci, to mi je bilo i najteže, a onda kad je ona to na doista jedan način koji mene oduševio, odnosno dao mi je mir, dao mi je jedan poticaj, tada sam, evo, tom njenom dozvolom krenuo
i te godine ušao u postulaturu i evo nakon 6 godina pripreme postao svećenik prije 2 godine i opet znakovito bio zaređen u Gospinom svetištu Majke Božje Bistričke. Dakle, Međugorje, Trsat, Marija Bistrica, Gospa je na putu sa mnom, na ovom mom putu i to se radujem i zahvaljujem i Gospodinu, ali i našoj nebeskoj Majci. Međugorje u mom životu je za mene uvijek jedna velika radost i jedna zahvalnost. Od te 97. do danas nebrojeno puta sam bio u Međugorju. To je jedan moj, neću reći zavjet, ali jedna moja potreba da kažem Isusu, da kažem Majci hvala. U početku je to bilo možda gledano s jednog drugog kuta iz one mase vjernika prema oltaru, na način gdje sam bio jedan od onih hodočasnika koji ovdje dolaze kao dio jedne skupine koji jednostavno prolaze jedan program, naravno pitajući se svo to vrijeme, Gospodine, koji je moj put, što želiš da učinim, evo dok se nije dogodio taj trenutak mog predanja, mog svećeništva, mog redovništva. No međutim, i to je kroz sve te trenutke Međugorje prožimalo i moju odluku i svaku godinu moje formacije kada sam onda i kao bogoslov i poslije evo i sada i kao svećenik dolazi ovdje na jedan drugačiji način promatrajući Međugorje, opet naglašavam sa puno radosti, sa puno zahvalnosti, ali sada već gledam naravno ono što i jesam kao svećenik, kao jedan most između Boga i ljudi, gdje promatram mnoge hodočasnike dok ih pričešćujem, dok se evo uspijevam odvojiti vrijeme za svetu ispovjed. Vidim tu žeđ, tu glad za Bogom koju sam i ja od početka imao, pogotovo kod onih mladih ljudi koje ovdje susrećem, koji traže to jedno svoje mjesto, mi bi rekli pod suncem, ali rekli bi u crkvi, tražeći što da oni u svijetu, u okruženju gdje jesu, kako da žive tu svoju vjeru, pitajući se o mnogo toga što i mene proganjalo. Ali sad evo osjećam jednu veliku odgovornost na svakoj svetoj misi dok služim, prikazujem. Teško mi se odlučiti što bi Bogu prije evo rekao hvala. Da li je to za moj poziv? Jesu li to braća i sestre koje mi je Bog dao i ovdje u Međugorju? Ne znam odakle krenuti, jer toliko je plodova Međugorja za moj život da evo i sada kao svećenik znam da nije bilo Međugorja, ne bi bilo mene. Ne samo kao fra Siniše Pucića, nego možda i kao Siniše Pucića. Možda bi danas bio jedan od onih mladih koji su svoj život potratili, bacili ga negdje u neku sjenu i ostali tamo do kraja svoga života, živeći bez smisla. Dakle, to što sam svećenik, to što sam Franjevac, sada to osobito jasno uočavam da apsolutno ni u čemu nije nikakva moja zasluga, nego to je sve dar. Jedan veliki dar od Gospodina, dar za koji je i moja i zemaljska majka, ali još više moja nebeska majka izmolila da mogu i sada sa 40 i toliko godina, opet na početku jednog svog svećeničkog puta, osjećati tu silnu radost, kao da sam prvi put u Međugorju, kao da sam jučer zaređen za svećenika, zahvaljivati na svemu onome što je do sad bilo u mom životu, ali isto tako radovati se novim iskustvima, novim izazovima pred kojima se nalazim evo sada pred novom službom u Austriji, gdje ću na neki način, povjerena mi je briga, dušobrižnik za Hrvate u Lincu i radujem se tome. Puno je nepoznanica pitanja, ali evo to sam naučio i kroz svoje dolaske u Međugorje da jednostavno čujemo onaj glas u sebi, ne boj se, idi. Ti imaš riječi života vječna, Gospodine, ti si mi na toliko načina puta progovorio, evo i sad me pozivaš da ostavim jednu svoju možda sigurnost svoga života sada i odazovem se i krenem u još jednu veću nepoznanicu do sad u životu. Pa evo, radujem se i naravno da veselim se i novim budućim dolascima u Međugorje. Zahvalan sam već na toliko toga što sam primio, pa evo neka Gospodin, ako je njegova volja, neka me opet ovdje vrati.